tradicionalni ove godine 16. po redu Rotary voz okupio je veliki broj posjetitelja koji su imali jedinstvenu priliku da uživaju u ambijentu kroz dolinu Smaragdne rijeke Une. Pored Une regate, ova manifestacija spada u najbolju turističku ponudu ovog dijela Bosne i Hercegovine. Raznovrstan muzički sadržaj, bogata gastronomska ponuda i aktivnosti samo su neki od razloga da se posjeti Rotary voz. Posjetioci koji su putovali unskom prugom na ovom vozu nisu krili oduševljenje, te su se prepustili čarima koje pruža ova manifestacija. Sa dobrom organizacijom, sa svim ovim inkluzivom koji imamo na vozu, a i sa divnom muzikom i zabavom, a prije svega sa predivnom prirodom i našom Unom. Snimamo film na znakovnom jeziku o ljepotama Unsko-sanskog kantona i nacionalnog parka Una. Sve što smo do sad vidjeli bilo je sjajno. Ja sam prvi put na ovome vlaku uz ovu našu prekrasnu Unu. Moram pričati da gledajući osobno da se osjećam jako lijepo, ugodno. Bio je prisutan veliki broj zadovoljnih turista koji se vraćaju na Rotary voz već nekoliko godina za redom, ali kao i svake, i ova godina je donijela nove turiste iz stranih zemalja koji su slučajno saznali da ova manifestacija postoji, pa su odlučno krenuli na ovu avanturu unskom prugom. Mi smo prvi put na Rotary vozu i to je slučajnost. To smo saznali slučajno od rafting agencija. Vožnja vozom je prelijepa, a mi smo se vozili na otvorenom vagonu. Muzika na otvorenom, atmosfera i zabava. Bilo je prelijepo organizirano i radovali smo se tome da možemo prisustvovati. To je nešto čemu ne možeš prisustvovati svaki dan. Rotary voz uz svoj raznovrsni sadržaj i destinacije koje se posjećuju putem pokazuje puni potencijal i prirodne ljepote sa kojima ovaj dio Bosne i Hercegovine obiluje. Bitno je napomenuti kako unska pruga igra veliku ulogu kada je riječ o ovakvim manifestacijama. Trebamo da omogućimo da ovakvi izleti mogu biti u toku ljetne turističke sezone, ako ne svakodnevno, ono makar jednom do dva puta sedmično. Nakon obilaska predviđenih turističkih mjesta, posljednja nezaobilazna destinacija za posjetu je bila najveća atrakcija Nacionalnog parka Una, Štrbački buk.